Sljedeća stranka je Stranka promjene, koja sama svojim imenom kaže da želi korijenite promjene u hrvatskom društvu. Već su izazvali puno reakcija, rekavši da se zalažu za istospolne brakove. Pogledajmo prilog. Stranka promjene mlada je i proeuropski orijentirana stranka koja svoje glasove traži među mladima i svima koji misle da je došlo vrijeme za promjene. Iako je većina stranaka u prvi plan stavila rješavanje problema u gospodarstvu, oni žele početi s promjenama u nekim drugim, po njima važnim segmentima. To će biti promjene u obrazovnom sustavu, u sustavu zaštite okoliša, u sportu, kulturi, umjetnosti. Znači, gospodarska situacija je takva kakva je, ali eto, mi ćemo se pokušavati promijeniti ove druge stvari koje su ljudima važne. U programu Stranke promjene spominju se promjena obrazovnog sustava, nova politika razvoja turizma, ulaganja u sport i kulturu. No sve to zasjenjala izjava predsjednika stranke kako će omogućiti istospolne brakove. U središte zanimanja dovela ih je i ova fotografija. Ako ne prepoznajete, na njoj su predsjednik stranke i njegov bliski suradnik zadužen za sport, kulturu i umjetnost. Ova akcija posebno je uznemirila crkvene krugove, no u stranci se ne boje da bi se mogli naći na udaru Kaptola. Mi ne očekujemo da će se crkva slagati sa istospolnim brakovima, ali mi ne želimo se miješati niti u crkvu, ni da se crkva miješa u politiku. Tako da ćemo probati nekako odvojiti pitanje istospolnih brakova, ali opet da se crkva nekako slaže s time. Nećemo sad biti previše radikalne, pokušat ćemo naći neki kompromis. Dosadašnje ankete pokazuju da bi Stranka promjene mogla dobiti oko 10% glasova, čime bi postala važan koalicijski partner. Pitanje je kako će na birače utjecati odluka o istospolnim brakovima. Hrvatska je dalje konzervativna zemlja u kojoj crkva ima bitnu ulogu i gotovo je nemoguće donijeti bilo kakvu odluku bez njezinog slaganja.